Dobar dan i dobrodošli na novo predavanje. Heinz Kohut, otac psihologije osobnosti, kojom se ovdje najviše bavim, još je prije pola stoljeća primijetio kako se ljudsko biće ne može osjetiti živim niti cjelovitim bez pomoći izvana. Tu pomoć izvana, tu vanjsku silu koja ima moć da nas oživi, da nas iscijeli, Kohut je nazvao objektom osobnosti ili self-objektom. Bez tog iscijeljujućeg utjecaja ili bez te vanjske sile, osobnost je depresivna, tjeskobna, nije posve živa. Međutim, primijetio je Kohut, ne postoji samo jedan objekt osobnosti ili samo jedna razina odnosa sa svijetom, ima ih više. Zato danas govorim o različitim oblicima i preobražajima takozvanog self-objekta ili objekta osobnosti. Pitanje glasi, je li taj objekt osobnosti možda ljudsko biće, možda neka određena aktivnost, a možda neka viša božanska sila? Pitamo se, je li to netko ili nešto? Odgovor glasi, sve od toga. Svatko će odabrati svoj objekt osobnosti već prema tome što mu je u tom trenutku dostupno. Međutim, ja ipak vjerujem kako najveću snagu organizacije osobnosti, odnosno snagu iscjeljenja, ima drugo ljudsko biće i njegova empatija. Evo što o tome kaže Heinz Kohut. Tijekom cijelog svog života mi vidimo sebe kao kohezivnu cjelinu koja istrajava u vremenu i prostoru, koja je povezana sa svojom prošlosti i usmjerena prema kreativnoj i produktivnoj budućnosti. Ali samo jedino onda kada oko sebe vidimo druga ljudska bića koja na nas reagiraju sa iskrom u oku. Ljudi oko nas trebaju biti doživljeni kao osobe sa većom ili manjom sposobnosti empatije, odnosno sposobnosti da mogu razumjeti naš unutarnji život. Oni moraju biti usklađeni s našim potrebama i željama, posebno u onim trenucima kada nam je potrebna podrška. Kao što sam već rekao, u svakom razdoblju života mi živimo kroz odnos sa svijetom. Nismo nikada izvan svijeta. Mi živimo u odnosu s našim objektom osobnosti. On je jezgra kristalizacije naše svijesti. Međutim, ne postoji samo jedna razina svijesti. Naime, ljudska se osobnost i svijest može organizirati na nekoliko različitih razina postojanja i bivanja. Ja vjerujem da možemo govoriti o tri različite razine bivanja, odnosno o tri različite grupe organizatora iskustva ili objekata sebstva. Te tri razine bivanja francuski psihoanalitičar Jacques Lacan naziva tri ontološka registra. Kao što znamo, u svijetu filozofije riječ ontologija označava naše bivanje u svijetu. Tako znamo za tri razine bivanja u svijetu, odnosno tri razine odnosa sa svijetom. Lacan ih naziva realno, simbolično i imaginarno. Možemo primijetiti kako se psihološki, odnosno emotivni razvoj djeteta također odvija na tri razine, odnosno prolazi kroz tri faze. Zato i poznata psihoanalitičarka Margaret Mahler razvoj djeteta podijelila na tri faze i nekoliko podfaza. Prva faza je takozvana simbiotička faza, od prvog do petog mjeseca života. To je faza simbioze ili stopljenosti majke i djeteta. U toj fazi dijete ne razlikuje sebe od svijeta i majke. Oni su manje ili više jedna cjelina. Druga je faza takozvana individuacija i separacija, od petog mjeseca do otprilike druge godine života. To je pokušaj djeteta da se odvoji od majke i da stekne osjećaj vlastitog, autonomnog postojanja. Iz dječje perspektive, kaos nepovezanih osjeta i percepcija počinje se pomalo dijeliti, diferencirati na ja i ne ja. U toj razvojnoj fazi majka pomalo stječe svoje obrise i konture. Iz svijeta posvemašnjeg ništavila pomalo izranja nešto. Na kraju, tu je i treća faza, takozvani ponovni povratak majci, koji obično traje od druge do pete godine. U toj posljednjoj fazi dijete otkriva kako autonomno, nezavisno postojanje nije dovoljno za iskustvo cjelovite osobnosti i svijesti. Stoga u toj trećoj fazi dijete otkriva kako osim njegove vlastite u svijetu postoji i majčina perspektiva. Možemo reći kako dijete tada otkriva unutarnji život svoje majke, odnosno kako ju pounutruje.
Tada majka i dijete dijele isti zajednički prostor intimnosti. Za dijete majka više nije nešto, ona je postala netko. Te tri razvojne faze svakog djeteta označavaju preobrazbu iz svijeta posvemašnjeg jedinstva preko svijeta zasebnih, odvojenih objekata, pa sve do svijeta zajedništva, intimnosti, gdje majka više nije nešto, već je sada netko. Treba naglasiti kako su sve tri razvojne faze određene intenzivnim odnosom sa svijetom. Ne treba zaboraviti kako je odnos sa svijetom prisutan od djetinjstva do smrti i uvijek je istog intenziteta. Ono što se mijenja jest kvaliteta tog odnosa. Objekt osobnosti ili organizator iskustva tokom odrastanja preobražava se iz zamišljenog, imaginarnog, u stvarni, realni objekt, da bi na kraju postao subjekt. U čemu se razlikuju spomenute tri razine organizacije iskustva? Već spomenutu prvu razinu odnosa sa svijetom možemo još zvati imaginarna, halucinantna ili psihotična razina. Naime, objekt osobnosti ovdje nije stvaran, realan, već je izmišljen. Jedino se s takvim izmaštanim objektom može ostvariti posvemašnje stapanje i jedinstvo. Smisao je tog stapanja i simbioze povratak u maternicu, kao da pupčana vrpca nije prerezana. Međutim, i ovdje govorim o odnosu sa svijetom. Dok se na realnoj razini odnosa sa svijetom povezujemo empatijom, na toj smo psihotičnoj razini, sa svijetom povezani telepatijom. Možemo se pitati, je li ta razina organizacije iskustva dobra ili loša? Čemu ona služi? Ja vjerujem kako je veoma dobro što u slučaju krize ili traume možemo pobjeći u svijet mašte i magije. Kada na našem horizontu nema baš nikoga niti ničega, dobro je što možemo izmisliti svijet u kome ima mjesta za nas. Uvijek postoji nada da će svijet jednoga dana postati bolje mjesto sa više empatije i razumijevanja i da nam naše magično utočište više neće biti potrebno. Drugu bih razinu odnosa sa svijetom ja nazvao simboličkom razinom. Ovdje dijete i svijet ili dijete i majka nisu više jedna cjelina, oni su razdvojeni, između njih se pojavila pukotina. Može li dijete preživjeti tu odvojenost? Nikako. Ono mora zamisliti kako je majka još uvijek samo njegova i kako su još uvijek povezani. Ovaj puta ne pupčanom vrpcom, već pogledom. Dijete budno gleda i zuri u majčino lice kako bi otkrilo znakove prepoznavanja i odobravanja. Ono živi od tih znakova jer to su znakovi povezanosti. Svojim pogledom ono pita majku, jesi li tu? Na što ona odgovara, tu sam za tebe. Slično tome, osoba u psihozi također traži znakove, no to nisu znakovi povezanosti, već jedinstva. Te znakove ne vidi nitko drugi osim te osobe. Poznati fenomen kada znakove povezanosti vidi više osoba nazivamo masovna psihoza. Na toj drugoj, narcističkoj razini, svijet je odvojen čvrstim zidom i granicama. Smisao je tog zida zaustaviti povratak u stanje jedinstva i stapanja sa svijetom i majkom. Kako sam se jedva istrgao iz majčinog zagrljaja, sada želim uživati u teško stečenoj slobodi. Međutim, upravo zbog tog zida prema svijetu i tih granica osobnosti, ja drugoj osobi ne dopuštam ulazak u svoj unutarnji prostor, u prostor intimnosti. Obično kažem, kako je život neprestana borba za prepoznavanje. Na ovoj se razini to prepoznavanje, odnosno dojam kojeg ostavljamo na svijet i druge ljude, nastoji nadzirati i kontrolirati. Kontrolom i nadzorom svog izgleda i ponašanja nastoji se utjecati na reakciju svijeta. No upravo zato što nastojim nadzirati i kontrolirati kako me drugi vide, nitko me zapravo i ne poznaje. Svijet vidi moju lažnu osobnost, pravog mene ne vidi nitko. Treću razinu odnosa sa svijetom ja nazivam realnom, intimnom ili stvarnom razinom. To je ona razina odnosa koju Donald Winnicott zove autentično bivanje, a za Lacana je to takozvano realno. Koje su karakteristike tog odnosa? Na toj takozvanoj realnoj razini postoji dijalog sa svijetom. Međutim, to je sada unutarnji dijalog. On se dešava u unutarnjem prostoru intimnosti, odnosno u prostoru bez tajni.
tu nema zidova, ne postoje granice koje razdvajaju. Zato ovdje nije moguće kontrolirati ni nadzirati kakav ćemo dojam ostaviti na svijet. Kako je to prostor bez tajni, bez maske, druga osoba zna sve o meni, ona vidi sve moje misli i afekte. Na isti način ja vidim i druge ljude, točnije tek ih sada vidim. Tek sada svijet i drugi ljudi postaju zaista stvarni. Oni su tek sada živi. Oni više nisu nešto, već su sada netko. Dobra metafora za tu razinu bivanja može glasiti: sada mi je srce na mjestu. Što povezuje te tri spomenute razine bivanja? Što je zajedničko tim objektima osobnosti? Zajednička im je neizbježna uronjenost u svijet i povezanost sa svijetom. U svom psihološkom razvoju, od djetinjstva do zrelosti, osoba je uvijek u svijetu, nikada nije izvan svijeta. U svakom trenutku ona živi od znakova i dokaza vlastite povezanosti sa svijetom i drugim čovjekom. Ako fenomen takozvanog narcizma odredimo kao potrebu da svoju osobnost gradimo oko reakcije svijeta, oko reakcije druge osobe, tada možemo reći kako je sve narcizam. Sve tri razvojne faze, kao i sva tri spomenuta objekta osobnosti, temelje se na dijalogu sa svijetom. Potreba za dijalogom, za povratnom informacijom svijeta, prisutna je od početka života, a jednako je prisutna i u zreloj, odrasloj fazi života. Sa svijetom se povezujemo kroz zrcaljenje, kroz dijalog, kroz odnos. Dakle, kroz neki od mnogih oblika ili preobražaja narcizma. Po Kohutu, to što razlikuje razvojne faze čovjeka nije pomak od narcizma prema stanju bez narcizma, niti je to pomak od većeg narcizma prema manjem. To što ih razlikuje jest pomak od arhaičnih, nezrelih oblika narcizma prema onim višim, zrelim oblicima. Sama ideja da se može nekako izdići iz te potrebe za zrcaljenjem, odnosno da se može živjeti bez narcizma, u svom je korijenu već narcistička. Kako je svaki oblik bivanja u svijetu na neki način povezan s narcizmom, ideja da ćemo se od tog narcizma nekako očistiti i pročistiti, zapravo je najveći mogući narcizam, najveća velebna fantazija. To je iluzija kako možemo preživjeti bez prepoznavanja. Na kraju ja bih rekao, kada već ne možemo bez narcizma i narcističkih objekata osobnosti, jer to nije moguće, pokušamo ih naći na onoj zreloj, intimnoj, ljudskoj razini. Završio bih riječima Heinza Kohuta, koji kaže: za one osobe koje mogu preobraziti svoj arhaični narcizam u njegove zrelije verzije, život nije posvemašnja tragedija. Njima su otvoreni fenomeni humora, kreativnosti, mudrosti, kao i sposobnost za suosjećanje s drugima. Takve osobe mogu prihvatiti starost i smrt sa određenom dozom mudrosti. One nisu ogorčene i ne misle kako im život nije pružio sve što su od njega tražili. Lijepi pozdrav i hvala na pažnji.